Ja trenutno idem u srednju školu i uopće ne planiram ići odavde. Ako bude ikakve mogućnosti da se živi ovdje, ja ću rado sad živjeti jer ovdje kod nas i ljudi i običaj sve ovdje kod nas jako lijepo, tako da ne planiram uopće odavde ići. Kada neko ovako voli svoje selo, mora da je po nečemu ponosno. A kada ti kao usputni putnik prolaziš ovim krajem i naiđeš na jedan ovakav objekat i prirodu poput ove, shvatiš da je zaista tako. Selo Guča Gora se inače nalazi na obroncima planine Lašić, koja je 2007. godine proglašena parkom prirode, a u blizini samog sela se nalazi poznata borova šuma imena Carine, koja predstavlja jedno od omiljenih izletišta mještana. Ipak, ono što privlači najveću pažnju ovog mjesta je upravo ovaj franjevački samostan kojeg sada vidite, koji je osim po svojoj bogatoj istoriji značajan i po tome što je često bio posjećivan od strane našeg čuvenog nobelovca Ive Andrića. U sklopu samostana nalazi se i muzej, vjerovatno najveći muzej koje bilo koje selo na našim prostorima ima, sa stotine vrijednih predmeta i spisa na kojim bi mu pozavjedili i neki veliki gradovi, mada i sam samostan krije toliko toga nevjerovatnog. Ja ne znam da u Bosni ima igdje iz 9. stoljeća. Wow. Iz 9. stoljeća. To nema ni u Sarajevu, nema ni jedan muzej u naš franjevački sigurno. Wow. Bizant, Istočno Rimsko carstvo, Kraljevina Bosna, Mletačka republika. Wow. Da ovoga samostana u Guča Gori nema, možda će vam reći Tomu, vjernika ne bi bio. I to je uloga njegova, da je očuvao identitet ovoga naroda i da taj narod živi duhovno od njega. Možda je ipak bolje da se zaustavimo ovdje i da vam ne otkrijem sve o ovom mjestu, jer neke stvari je opet najljepše vidjeti iz prve ruke. Stoga, pozivam vas sve da posjetite Guču Goru čim stignete i da se i sami uvjerite zašto je ovo jedno od 14 najljepših sela u Bosni i Hercegovini.